Polaganje vijenaca na groblju Lovrinac misom za poginule i umrle hrvatske branitelje te svečanom akademijom u Domu Hrvatske vojske na Poljudu obilježeno je 20 godina osnutka 6. domobranske pukovnije Hrvatske vojske. Najprije su na groblju Lovrinac položeni vijenci i upaljene svijeće za poginule i umrle hrvatske branitelje. Molitvu za odrješenje grijeha predvodio je kapelan Hrvatske ratne mornarice don Branimir Projić. Potom je misu u crkvi Svetog Ante služio Frane Delić. Ova se obljetnica obilježila u organizaciji Udruge veterana Domovinskog rata 158. brigade i 6. domobranske pukovnije Hrvatske vojske, koja skrbi o očuvanju imena i ratnog puta dvije splitske ratne brigade, kroz koje je prošlo preko 5500 pripadnika. Većina pripadnika ove dvije postrojbe svoj ratni put započela je kroz drugi policijski bataljon, poznato kao Škverski bataljon pričuvnog sastava MUP-a početkom 1991. godine. Prvi ratni zapovjednik 158. brigade bio je pukovnik Stipe Bilokapić, a njegovom pogibijom 1. svibnja 1992. zamjenjuje ga pukovnik Branko Štragulja. Završetkom borbenih djelovanja krajem 1995. godine postrojba se vraća u Split kada je uslijedila demobilizacija većeg dijela postrojbe. U ratnim djelovanjima 158. brigada i 6. domobranska pukovnija imali su 19 poginulih i jednog nestalog pripadnika. U prepunoj dvorani Doma Hrvatske vojske na Poljudu obilježavanje 20 godina postojanja 6. pukovnije Hrvatske vojske, poznatije kao splitske pukovnije, proslava je protekla uz snagu oslobađajućih presuda generalima Anti Gotovini i Mladenu Markaču. U uvodu je govorio bojnik Ivica Bubić, predsjednik Udruge veterana Domovinskog rata 158. brigade i 6. domobranske pukovnije. Pripadnici 6. pukovnije dali su svoj veliki doprinos u operacijama Ljeto 95, Zima, Oluja, Maestral i Južni potez. Evo danas, kao što je general Gotovina rekao, sa presudom smo završili Domovinski rat. Postoji sada vrijeme kad ćemo pisati povijest Domovinskog rata onakav doista kakav je bio. Uzvanicima se obratio i pukovnik Mirko Klarić, posljednji ratni zapovjednik 6. domobranske, posjetivši na zasluge generala Gotovine u oslobađanju Hrvatske i cijele Dalmacije. U operaciji Zima 94 prvi put naša je postrojba pokazala svoje prave vojno-napadačke sposobnosti. Dokazali smo se kasnije u Oluji, Maestralu i Južnom potezu, istaknuo je. Uniformu 6. domobranske pukovnije nosio je i današnji splitski dogradonačelnik brigadir Jure Šundov, koji je ne samo jedan od utemeljitelja te postrojbe, nego i autor amblema pukovnije. Mislim da smo nakon 16. studenog svi mi branitelji, pa i pripadnici ove dvije postrojbe, slobodni ljudi. U Hagu izricanjem presude našim generalima zapravo izrekla se oslobađajuća presuda svima nama koji smo sudjelovali u tom ratu. I župan Ante Sanader osvrnuo se na nedavno oslobađajuću presudu hrvatskim generalima, ne skrivajući zadovoljstvo. U ovom slavlju svakog posebno se treba prisjetiti najzaslužnijih, pa ja posebno pozdravljam roditelje poginulih hrvatskih branitelja, obitelji poginulih hrvatskih branitelja, i sa pijetetom, zahvalnošću i ponosnicom sjećamo se svih pripadnika vaše postrojbe, svih onih koji su dali svoj život u ovoj postrojbi, a za našu nezavisnost i slobodu. Kao i svih hrvatskih branitelja koji su dali svoj život kako u ovom Domovinskom ratu, tako i kroz cijelu našu povijest. Ali hvala Bogu, ovim Domovinskim ratom ratovalo se, ginulo se za Hrvatsku i imamo Hrvatsku. Vaš ratni put ove postrojbe i svi oni koji znaju taj ratni put, koji su ga pratili, znaju koliki je doprinos i kolika je važnost ove postrojbe u Domovinskom ratu i koliko ste dali za slobodu i samostalnost Hrvatske. Zato vam hvala i klanjam se i vašim zaslugama i vašem ratnom putu.